Proljeće je i počinje prava sezona vjenčanja. Od početka godine u Bijeljini je zaključeno 97 brakova, od kojih 63 na području grada. U matičnoj službi kažu da se starosna dob za zaključenje braka pomirila, te da u ovu instituciju ulaze najčešće sa 30-ak i više godina. Vjenčanja se obavljaju u prostorijama Centra za kulturu, koje su i predviđene u te svrhe. Međutim, zavisno od želje mladenaca, vjenčanja se mogu organizovati i u svečanim salonima. Cijena vjenčanja zavisi od zahtjeva mladenaca. Cijena se kreće od 20 do 50 konvertibilnih maraka koje se uplaćuju u Centru za kulturu za korištenje prostora, pa tako je obavljanje običnog vjenčanja 20 konvertibilnih maraka, dok je svečano vjenčanje 50 konvertibilnih maraka. Na tu cijenu još ovdje imamo kod nas taksu na zahtjev za obavljanje vjenčanja koja iznosi 5 konvertibilnih maraka. Što se tiče izlaska matičara na teren, matičar može u posebnim uslovima izaći u neku od svečanih sala gdje mladenci žele da obave i zaključe brak. Ta cijena je 205 konvertibilnih maraka. Osim gradske sale, vjenčanje se može zakazati i u 14 mjesnih kancelarija u Sembjeri. U matičnoj službi apeluju na mladence da to urade na vrijeme kako bi dobili željeni termin za taj svečani čin. Međutim, neophodno je pripremiti i određenu dokumentaciju. Je neophodno da ovdje podnesu zahtjev za obavljanje vjenčanja i da donesu potrebnu dokumentaciju. Što se tiče potrebne dokumentacije, potrebno je da donesu izvod iz matične knjige rođenih, uvjerenje o državljanstvu i uvjerenje o slobodnom bračnom stanju koliko nisu rođeni na teritoriji Republike Srpske. Što se tiče ostalih dokumenata, potrebno je da mladenci imaju važeću ličnu kartu na samom činu zaključenja braka, kao i svjedoci. Prošle godine u Bijeljinskoj matičnoj službi zabilježen je jedan slučaj maloljetničkog braka. Za takvo vjenčanje moraju biti ispunjeni posebni uslovi. Maloljetnik u momentu podnošenja zahtjeva za zaključenje braka napunio 16 kalendarskih godina. U tom slučaju maloljetnik podnosi zahtjev sudu za donošenje posebnog rješenja za dozvolu za stupanje u brak, a sud u tom momentu kada maloljetnik podnese taj zahtjev i kada zaprimi zahtjev uključuje i Centar za socijalni rad koji daje svoje mišljenje da li je maloljetnik dostigao tjelesnu i polnu zrelost za zaključenje braka. U Bijeljinskoj matičnoj službi kažu da je prije nekoliko godina sklopljen brak koji je trajao samo nekoliko dana. Oni su izrazili zabrinutost zbog velikog procenta razvoda brakova na području Sembjere.